Najčešće greške koje vozači dizel vozila čine kreću od samog starta, od kupnje samog vozila. Često su to vozila iz uvoza sa puno više kilometara nego što je prikazano. Često imamo i grešku proizvođača koji povećavaju interval servisni samog vozila koji nije u skladu sa stvarnim stanjem. Naime, imamo u novije vrijeme situaciju gdje je servisni interval predviđen na 60.000 km, međutim filter goriva i ostale komponente ne izdrže tu kilometražu i potrebno je zamijeniti puno ranije. Jedna od čestih grešaka vozača dizel vozila je također i sipanje krivog goriva. Dosta često se desi da vozači dizel vozila uliju ili benzin ili u drugim slučajevima gdje žele malo prišparati na gorivu, uliju gorivo lošije kvalitete. Sipanje goriva loše kvalitete u principu se ne rezultira u radu motora, više se rezultira na stanju dizelskog sustava i na začepljenje usisnih grana, DPF filtera, katalizatora i ostalih dijelova. No, to bi značilo, nalijete loše gorivo u vaš automobil, nećete primijetiti nekakve velike promjene u radu vašeg auta. Međutim, kroz neko određeno vrijeme počet će se javljati problemi na samom dizel sustavu. Od trokiranja do najgoreg scenarija gašenja vozila i vučne službe. Prilikom otvaranja dizel sklopova se primijeti prisutnost hrđe, vode i drugih čestica. Otvara se i rezervari pa se vide talozi u samom spremniku goriva. Vidi se talog u samom filteru goriva kad se otvori, tako da ima više načina na koje možemo ustanoviti da je riječ o lošem gorivu. A dosta često imamo problem sa ljudima koji donesu dizel sklopove, znači injektore, pumpe i ostalo na ispitivanje. I to ispitivanje se provede i sklopovi zadovolje. Međutim, kroz mjesec, dva se može dogoditi kvar istih. Prilikom ispitivanja se ne vrši otvaranje tih istih sklopova i zapravo se ne zna činjenično stanje samih iznutra. Najbolje ne dira dok se nešto ne pokvari. Troškovi popravka na dizel sklopovima ovise o samom dizelskom ubrizgavanju. To može kretati od nekakvih tisućinjak kuna do nekakvih 15-20 tisuća kuna. Najbolje za vaše dizel vozilo je da ne štedite na njemu. Najbolje je točiti adekvatna goriva na provjerenim mjestima, znači visokofrekventnim benzinskim crpkama koje imaju učestale provjere kvalitete goriva. Također nije na odmet točiti goriva sa već dodanim aditivima koja su puno bolje i kvalitetnija od standardnih goriva. Standardna goriva zadovoljavaju norme proizvođača, međutim goriva sa aditivima su nešto bolja, te pružaju bolju zaštitu dizelskog sustava te čišći ispuh samog vozila. Aditivi u navedenim gorivima služe za bolja izgaranja te čišćenje samog sustava goriva.